ako sam i sam rekao njemu, želim da to obavijestim o najboljem što mogu uručiti oni koji želi da se zaštite domom, želim zaštiti nekim surom. Kaže, želim da podučim surom koju najbolje poručiti njom se zaštititi. Kaže, okupem narod, rekao sam, kaže, da, Allah poslaniče. Kaže, reci, kule odu rabbi felek, kule odu rabbi nas. Čovje hadis ukazuju da kažem koliko je vrijednost ovih sura, da insan kad ih prouči, kaže poslanik sam, to je najbolje što može proučiti da se čovjek zaštiti od zla koje ga može pogoditi. Također, okupem namir. Tri hadisa prenosi isti čovjek po pitanju ovih sura. Kaže, dok sam hodao za Allah i poslanik među mjesta El Džuhfe i El Ebu'a, budo se poslanikom na dva mjesta, kaže, prekrio nas je vjetar jaka tama. Kaže, vjetar za puno ništa ne vidi. Kaže, poslanik sve počeo da uči kule uzbe rabbe felek i kule uzbe rabbe nas. I rekše meni, kaže, o Ukbe, uteče se ovim surama. Ko se uteče, ne može se utjecati sa nečim sličnim. Ona ko se želi utjecati nekom surom, ne može proučiti šta bolje. Ovaj hadis između imam Davud, Šeha Albani kaže da je radostio.